Bili smo na placu u Gružu gdje su se izvlačili brojevi za banke na placu u Lapadu. Bila je velika gužva. U koliko ura će se otvara placa? U 6. U 6 je nama kasno, je to doba. To nama treba u 5 i prije, ali u 5. Femica, molim te, šeći. Obišli smo tri lokacije na kojima se izvode radovi u sklopu projekta aglomeracije. Pile, ulicu Andrije Hebranga i ulicu Kardinala Stepinca. Nakon odluke suda pokrenut je postupak brisanja Miha Balije iz sudskog registra kao predstavnika radnika. Informaciju je potvrdio direktor vodovoda Lukša Matušić. Kažem vam da nećemo dopustiti da sjedi u nadzornom odboru jer je takvu odluku sud donio. Pitali smo gradonačelnika Mata Frankovića o njegovom satu kojeg nije naveo u imovinskoj kartici. On odmah spomenuo dubrovačku odvjetnicu Viktoriju Knežević. Pa meni se čini da je odvjetnica Knežević pomalo počela biti opsjednuta sa mnom. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik na znakovnom jeziku. Točno u podne na Gruškoj placi izvlačili su se zakupci banaka koji će biti privremeno smješteni u Lapadu. Bilo je dosta gužvovito i glasno. Donosimo reakcije prodavača. Znači, prvi će izvlačiti ovi što imaju 2 metra, a drugi će izvlačiti ovi što imaju metar. U redu. S tim znači da je bilo dosta zahtjeva i upita da li možete ovo koji ima metar jedan do drugoga. Mi smo isto zato da može, ako ćete se vi svi dogovoriti za to. Dobro, ali samo mi smo danas napravili da izvlačimo 16,2 metara i 47 po metar. Velika gužva na placi u Gružu, nastavljaju se pripreme za izmještanje place, pa su se tako izvlačili brojevi zakupaca banaka, koji će biti smješteni u Lapad. Drago, Andro Marinović, broj 12. Ja nisam dobila. Stol broj 12. Evo ga tu. Nisam ja dobila. Dobre. Da, nek se dopiše, očekajte. Čekajte, pomalo. Nije niko, to bi nisam nije. Evo, tamo ćete se. 20, dobro, zadovoljno. Ha, čujte. Plaća se mora napraviti, ovo ipak nije dobro rješenje, kad je kiša ne može se, kad je vjetar opet je hladno, sve treba se napraviti, a trebamo s njimi malo strpiti. Marek Iriđija, broj 2, stol broj 2. Jedan od zakupaca kaže kako se ovakvoj situaciji potrebno prilagoditi budući da se plaća rekonstruira. Ne možemo ništa unaprijed govoriti. Što bude, prilagodit ćemo se. Ne idemo u Ukrajinu na ratište, nego nije tamo rezervat pa da tamo neki drugi ljudi. Kako bude. A da zakupci ne zaboravljaju ono što je gradonačelnik Mato Franković na sastanku obećao, potvrđuje ponovno prikupljanje potpisa na placi. Riječ je... Gradonačelnik nam je rekao da prikupimo potpise i da mu se to Nikša, gospodin Nikša Čumeljan nas predvodi, da će on to njemu odnije i da će se oni dogovoriti. Trebalo bi znači da bi on pošao ili on je to pro ruke, sad ne znam, ovuda mi svašta govoru, ko da se ja borim za sebe nego za cijelu placu, da treba to valjda vidja konzervator, inspektorat, ovo ono, ko je preprodavač, ko je nosite, ko je proizvođač i tako dalje. Iz sanitata su već najavili kako će biti osigurana 4 parking mjesta, što su još jednom potvrdili. Pa dobro, dobit ćeš broj pa ćeš ga naći. Ispod osa imate 4 mjesta, naši djelatnici će vam otvoriti rampu ujutro, vi ćete ući s krca i parkirat ćete, imat ćete naše kariće. U koliko ura oprosti? Našu pomoć. U koliko ura će se otvara pleca? U 6. U 6 je nama kasno, jedno doba. To nama treba u 5 i prije, ali u 5. Femica, molim te, šeći. No zakupci, čini se, s ovakvom odlukom nisu zadovoljni. Njihova direktorica rekla da ćemo mi moći ući kruznoga toka što nama odgovara, jer oni dolazimo na placu, iskrcamo i vratimo se na se. Nama je prekomplicirano, preteško dolaziti ispred Tomija, doje rampa, uše sura, se otvara i zamisli kad 40 ljudi, 50 uše sura s autima dođe i čeka na rampi. Pa to je debakl, to je haos, čovječe Boži. Ako nije, amo da uđemo sa kružnoga toka, iskrcamo 2 minuta, vratimo se i svak zadovoljen. Ja ne znam kako oni to misle. Jer gužva je ovako ispred Tomija, nema se gdje parkira, a nekmoli kad nas dođe, i opet vam govorim, 6-7 auta, kako? Kako to prvo auto treba da iskrca,
da se okrene i vrati, kako će se okrenu kad čeka 5 auta za iskrcaj. Bili zakupci s nečim zadovoljni ili ne, izmještanje placa je neizbježno, pa će već od sljedećeg ponedjeljka lapad zamijeniti gruž. 880 milijuna kuna vrijedan je projekt aglomeracije, to jest razvoja vodno-komunalne infrastrukture Dubrovnika. Da radovi idu punom parom, uvjerili smo se i danas pri obilasku ključnih lokacija na kojima se radi. Obišli smo Pile, ulicu Kardinala Stepinca i ulicu Andrije Hebranga. Kamere Dubrovačke televizije obišle su tri lokacije na kojima se odvijaju radovi u sklopu kapitalnog projekta aglomeracije Dubrovnik. Prva lokacija bila je Pile, točnije rekonstrukcija sustava vodoopskrbe i sanacija sustava odvodnje u povijesnoj jezgri. Riječ je o najvažnijem pothvatu po pitanju sanacije kanalizacijske i vodoopskrbne mreže grada Dubrovnika. Trenutačno se radi na sanaciji dijela kanala, koji je spoj Prijekog, što uključuje i sami Stradun. Davno sam rekao prije Stradun će plivati, to vam se desilo. Međutim, ulazimo hrabro sa nekim specijalnim alatima koji su u X-verziji, znači možemo naići na metan, možemo sumporovodike, ima koliko hoćete i tako dalje. Cilj je ovo odraditi sa što manje sondi ili što manje iskopa, jer svaki kamen je povijest, ovdje komadić. Koristit ćemo neke tehnologije i testirat ćemo ih ovdje, jer ovo raditi na jedan klasičan način mislim da bi trebalo 4-5 godina. Obišli smo radove i u ulici Andrije Hebranga, gdje se radi sanacija hidrotehničkog tunela s pratećim objektima. Oni su, kako kažu čelne osobe, važni zbog kanalizacije mreže. Izgradnjom ova 3 km modernog novog cjevovoda mi ćemo dobiti, dakle, ono što grad, također što je gradonačelnik istaknuo, iza pročistača pitke vode i onoga pročistača koji tek trebamo graditi ispod petke, dobit ćemo, dakle, ono što grad zaslužuje, dakle, jedan modern cjevovod kojim će se voda s Komolca dovoditi, dakle, na uže gradsko područje. Radi se i u ulici Kardinala Stepinca. Na ovoj lokaciji riječ je o zamjeni cijevi vodoopskrbnog sustava, a ugradit će se i novi sustav javne rasvjete. Vrijednost ove dionice radova konkretno je nekakvih 200.000 eura, a vrijednost cijele grupe broj 2, gdje se odnosi, ti se radovi odnose, dakle, i izgradnju novog cijevoda kroz luku Gruž na vodoopskrbu u Vrbice, dakle, cijela grupa 2 je poprilično velik dio radova, ovaj ovdje dio se odnosi konkretno na Kardinala Stepinca, dakle cijela grupa je vrijednost nešto više od 4 milijuna eura. Dakle, mi planiramo radove i grupe 2 završiti negdje na proljeće iduće godine. Dodajmo ovome kako je projekt aglomeracije, to jest razvoja vodno-komunalne infrastrukture Dubrovnika, vrijedan 880 milijuna kuna, to jest više od 100 milijuna eura. Nakon što je sud presudio kako je Miho Balija nezakonito izabran kao predstavnik radnika vodovoda, direktor te gradske tvrtke Lukša Matušić otkrio nam je kako je pokrenut postupak brisanja iz sudskog registra. Službeno je. Nakon što je Vrhovni sud potvrdio kako je Miho Balija nezakonito zasjeo na čelo radničkog vijeća, iz uprave vodovoda otkrivaju kako je pokrenut i postupak brisanja Balije iz sudskog registra. Sve pred našim kamerama pojasnio i direktor vodovoda Lukša Matušić, koji je i osobno zaprimio rješenje suda. Kažem vam da nećemo dopustiti da sjedi u nadzornom odboru, jer je takvu odluku sud donio. Odluku suda se ne preispitiva, nego što se reče izvršava. Dakle, mi smo pokrenuli postupak brisanja iz sudskog registra gospodina Balije kao predstavnika radnika. Odluku suda će, dodaje, poštovati, iako se kao predsjednik uprave ne miješa u izbore za radnička vijeća. Sve odluke što se odnose na sindikalne aktivnosti i radnička vijeća, mi kao uprava nemam utjecaj na iste, ne miješamo se u sindikalne aktivnosti. Mi kad smo zaprimili, dakle, presudu, smo postupili po istoj. Sada su pojašnjava na redu tri sindikata unutar vodovoda koja se trebaju dogovoriti o eventualnim budućim izborima. Da u dogledno vrijeme, to je na njima, ako hoće da opet organiziraju nove izbore. Ako do njih ne dođe, a Bože dragi, mi na to ne možemo utjecati. Dakle, to najviše ovisi o samim radnicima.
Podsjetimo, Matušića se u javnom prostoru nekoliko puta prozivalo zbog zapošljavanja Balije u vodovodu bez javnog natječaja i to na mjesto zamjenika šefa financija na račun starog poznanstva. Sve i sam nekoliko puta dementirao ističući kako nije riječ o uhljebljivanju. Hoće li se novi izbori uopće ponovno održati, kao i hoće li ovaj put doista biti legitimni, svakako nastavljamo pratiti. Danijela Demarin-Hasanović razgovarala je s Marinom Vučić, koja je pokrenula inicijativu da se sanira nogostup u Vukovarskoj ulici. Vučić, koja je godinama u invalidskim kolicima, pred našim kamerama otkriva kako je zbog oštećenja nogostupa doživjela i nesretan slučaj. U modernom i bogatom Dubrovniku, i to baš u srcu poslovne zone, rupe i dokazi nebriga u izgledu jednog od najprometnijih dijelova grada, pogotovo u jutarnjim satima. Naša sugrađanka Marina Vujčić, koja je godinama u invalidskim kolicima, kaže kako je zbog oštećenja doživjela i nesretan slučaj. Pa meni, kao i svim invalidima, pogotovo ovim što su u kolicima, predstavlja problem neravna površina. Dogodilo mi se da sam na onom potezu dole od OTP banke do Raiffeisen banke, na tom potezu na trotoaru, upala rota od kolica u rupu i ja iz kolica na koljena. Kaže kako to nije jedina lokacija, problemi postoje i u drugim dijelovima grada, posebno jer nema mogućnost spuštenog nogostupa za osobe s invaliditetom, već se mora voziti trakom kuda idu i automobili. Vujčić kaže kako bi se u tom pogledu u gradu sasvim sigurno trebalo ulagati više. I ovo što ima tih uzbrdica i nizbrdica koje su napravljene na trotoarima su vrlo nezgodne visine i jako teško preko njih prelaziti. Voljela bi u svakom slučaju da se te naravnine isprave, i to na svim dijelovima gdje se kreću, ne samo invalidi, nego i svi ostali. Dovoljno ti je jedan kamenčić da slomiš nogu, a pogotovo kad takve prepreke koje se nalaze na cesti. O ovom problemu pisali smo gradskoj upravi, upit smo poslali 19. siječnja i to na više adresa, između ostalih i na gradonačelnikov e-mail. Odgovor nismo zaprimili pa smo stoga o svemu pitali gradonačelnika uživo 5 dana kasnije. Dobro, nismo dobili te konkretne primjedbe, poslaćemo odmah naše prometnike da vide u čemu je problem i apsolutno nema nikakvog problema da saniramo nogostup. Imamo osigurana financijska sredstva upravo za takve intervencije. Kaže zatim gradonačelnik kako se od ožujka 2020. nije ulazilo u veće financijske izdatke po pitanju održavanja cesta, te da se veći dio njih treba sanirati. Tako će, dodaje, nastaviti raditi ono što se radilo do 2020. No činjenica je da oštećenje u Vukovarskoj ulici postoji već dugi niz godina. Zašto se to nije saniralo kad se radila odvodnja i ulica je bila raskopana, ostaje nejasno. Pitali smo gradonačelnika je li do danas poslao prometnika u izviđanje i kad će se sanirati nogostup. Vidjeli smo zapravo da nogostup nije u najidealnijem stanju i izdaćemo vrlo skoro nalog za sanaciju navedenog nogostupa. A kad će to biti, gradonačelnik kaže, teško je reći jer ugovorni izvođač ima posla u drugim dijelovima grada. Inače, na održavanje cesta i javnih prometnih površina svake se godine potroše milijuni. Ove godine planirana su skoro 4 milijuna eura. Hoće li gradonačelnik ovaj put ostati dosljedan i osobama s invaliditetom poput Marine Vučić s početka priče omogućiti ono što bi svaka pa i prosječna gradska uprava trebala omogućiti svojim građanima, predstoji za vidjeti, no sasvim je sigurno kako je donekle apsurdno u 21. stoljeću opominjanjem dolaziti do rješenja za oštećenje u nogostupu. To bi se trebalo sanirati prije nego što građani upru prstom. Vlada je na danas održanoj telefonskoj sjednici odredila nove cijene goriva, te će se od sutra osnovni benzin Eurosuper 95 prodavati za najviše 1,41 euro po litri, što je u kunama 10 kuna i 62 lipe, dok će dizel skočiti na 1,51 euro, odnosno 11 kuna i 38 lipa. U slučaju osnovnog benzinskog goriva riječ je o povećanju cijene za 7 eurocenti po litri, a dizelskog 5 eurocenti. Plavi dizel stajaće od sutra 1,01 euro po litri, odnosno 7 kuna 61 lipu. Tu se također radi o povećanju od 5 eurocenti, dok je UMP za spremnike skuplji 8 eurocenti nego prošla dva tjedna i stajaće 1,38 eura po kilogramu, odnosno 10 kuna i 40 lipa. Ovakav režim vrijedit će za sljedeće 14-dnevno razdoblje.
U fokusu javnosti prije nekoliko dana našao se dubrovački gradonačelnik Mato Franković i to zbog skupocjenog sata kojeg nije naveo u svojoj podebljanoj imovinskoj kartici. Propitali smo ga danas o satu, a on se osvrnuo na dubrovačku odvjetnicu Viktoriju Knežević. Pa vidite, vrijednost je ona kojom sam ga ja platio svojim novcima prije desetak godina, to je bilo nekih 1500 eura. Vidio sam da se u javnosti određeni stručnjaci, očito za satove, kažu da vrijedi 30 pa i više tisuća kuna. Pa ako su oni voljni platiti ga meni 30 i nešto više tisuća kuna, ja sam ga voljan prodati. Evo. Pa meni se čini da je odvjetnica Knežević pomalo počela biti opsjednuta sa mnom. Dakle, možete misliti da sat koji ja imam, kao što sam rekao, cijeli niz godina, odjednom ona gleda kakav ja sat nosim, kako govorim, to mi je već prije upozoravala i tako dalje, što radim, dakle svaki moj korak ona komentira i tako dalje. Tako da ja sam jedno vrijeme mislio da odvjetnica Knežević ima političke ambicije, ali sad mi se čini da ona uistinu, ne znam, nekako fokusirana na mene. To je u jednu ruku lijepo da je neko toliko brine o vama, ali u drugu ruku to je malo onako i zabrinjavajuće. Zašto zabrinjavajući? Pa evo, je li vi imate nekoga u fokusu da svaki dan gledate što radi, što čini i onda po cijele dane pišete na Facebooku o tome. Dakle, to je malo onako zabrinut se. Možda samo brine gradonačelnik. Pa evo, hvala na brizi. O POS stanovima u Mokošici donosimo u drugom dijelu dnevnika na znakovnom jeziku. Izdvajamo još ove vijesti. Danas se sastalo povjerenstvo za prigovore oko dodjele POS stanova u Mokošici. Doznajemo kako je pristiglo 12 žalbi i sve su odbijene. Doznajemo kako Stjepan Đuričić ipak nije predsjednik gradskog kotera Gruž. Zbog obveza funkciju prepustio mladom Đulijanu Knegu. Mali Dubrovčani i Dubrovkinje ne skrivaju zadovoljstvo i sreću dolaskom Luna Parka u Gruž. Sretna sam što je došao Luna Park u naš grad i uopće nije bilo strašno. Još sam i otkrila što je unutra. Svi prijatelji su mi se prepali. Prije više od mjesec dana iz gradske su uprave javili kako je utvrđena lista prvenstva za drugi krug dodjele POS stanova u Mokošici u najam mladim obiteljima. Tad su krenule žalbe, a tek danas sastalo se povjerenstvo za prigovore kako bi se odlučilo čije se primjedbe uvažavaju, a čije ne. Cijeli projekt započeo je prije 5 godina, a s obzirom na to da još nisu dodijeljeni svi stanovi, pitanje je dokad će zapravo trajati i tko je odgovoran za odugovlačenje procedure. Kako neslužbeno doznajemo, pristiglo je 12 žalbi na dodijeljene stanove i sve su odbijene, to jest povjerenstvo smatra da nisu bile utemeljene. Poslije 3 povjerenstva za dodjelu POS stanova u Mokošici u najam, jedno od njih, ono za prigovore, sastalo se danas. Inače, riječ je o drugom krugu dodjele stanova zbog nezadovoljenih uvjeta tijekom prvog javnog poziva za sve dostupne stambene jedinice. Raspisan je onaj drugi kad je na raspolaganju bilo još 26 stanova. Trajao je do 2. studenog prošle godine. Utvrđena je lista prvenstva, a na to su se pojedinci imali priliku žaliti. Koliko je žalbi pristiglo, a koliko ih je uvaženo, pokušali smo doznati od predsjednice povjerenstva Anite Korde, inače djelatnice iz Upravnog odjela za poslove gradonačelnika. Informaciju nam je odbila dati uz objašnjenje kako ima posla, a nakon upita da dobijemo kontakt osobe koja nam može dati detalje o postupku koji je od itekako velike važnosti za javnost, Korda je to odbila, a onda nam je poklopila slušalicu. Neslužbeno doznajemo kako je pristiglo 12 žalbi i sve su odbijene. Zanimljivo je kako su radovi na POS stanovima za mlade obitelji u Mokošici započeli još 2018. Do danas nisu u potpunosti useljeni. Dakle, imamo neke od kategorije stanova za koje nije bilo dovoljno zainteresiranih. To su većinom mali stanovi. Ako je suditi prema gradonačelnikovim riječima, zaočekivati je i treći javni poziv kako bi se popunili i preostali stanovi. U jednom od 3 povjerenstva za dodjelu POS stanova u najam je i gradski vijećnik Ivan Cetinić. On smatra kako se cijeli postupak bespotrebno odužio. Ljudi koji bi željeli što prije useliti u stanove čekaju, ne znam zbog čega, te žalbe navodno koje su došle prije mjesec dana, tek se danas rješavaju, što je po meni previše, ali cijeli sami postupak po meni je bio od početka produžen i po meni prerigorozan.
Izgrađena su 43 stana za mlade obitelji, to je za 10-godišnji najam po povlaštenoj cijeni. U prvom krugu dodijeljeno je 17 stanova, a na drugi javni poziv pristiglo je čak 88 omotnica. Prema najavama iz gradske uprave, dodjela ključeva za dodijeljene stanove predviđena je za 3 tjedna. Došlo je do promjena u gradskom Kotaru Gruž. Naime, Stjepan Đuričić svoj mandat predsjednika zbog obaveze stavio u mirovanje, a na njegovo mjesto stigao je mladi Giuliano Knego, koji pak pred naše kamere nije htio stati. Oštra i napeta bitka oko kotarskih izbora, koji su krajem prošle godine u Dubrovniku izdronili nemali broj nezavisnih kandidacijskih lista, ali i otvorili oči vladajućem HDZ-u, kojem je nakon nekoliko pobjeda kroz igle na uši popularnost među građanima tada već očito počela padati, polako se stišala. Kotari su ponovno pali u drugi plan. O željama i molbama stanovnika pojedinih gradskih naselja malo se ili skoro nikako ne govori među vladajućima, a ispod radara vješto prolazi i promjena u unutarnjem ustrojstvu gradskog Kotara Gruž. Naime, Stjepan Đuričić, koji se našao na HDZ-ovoj listi i za svega nekoliko glasova pobjedio nezavisnog Marija Anđelića s platforme Dajmo ruke, povukao se s čela gradskog Kotara Gruž jer je shvatio kako za vodeću funkciju ipak nema vremena. Sve je potvrdio i za Dubrovačku televiziju. Nažalost, došlo je do situacije da radi novonastalog obima povećanog posla, moga osobnog u bolnici i drugih obaveza vezanih za edukacije, morao sam doći u situaciju da nađem neki kompromis, pa sam taj svoj mandat biti zamrznuo. Kako je to i prije tvrdio, u Gružu je svima i dalje na raspolaganju, pa dodaje kako činjenica da je otišao s čelnog mjesta ništa neće promijeniti, jer mu se sugrađani svakodnevno putem obraćaju s molbama. Ja sam i dalje u Gružu za bilo kakav dogovor, razgovor, situaciju da pomognem, stojim na raspolaganju kao što sam uvijek do sad i bio. Eto. Je li Đuričić uopće bio spreman nositi tu obvezu od samog početka, pa je posao doista učinio svoje, ili je pak HDZ-u, koji je većinu lista uspio skupiti isključivo u koaliciji s drugim strankama, Đuričić bio samo as iz rukava pomoću kojeg su dobili izbore u Gružu, može se samo nagađati. Podsjetimo, Đuričić je još tada govorio kako su vjerovali u broj glasova i pobjedu, ali i kako je svjestan da bi zbog težine svog posla mogao odstupiti. Ispalo je da smo pravilno to procijenili, jer naravno da niko nije nezamjenjiv i naravno da se uvijek mora ponuditi netko tko će ljudima dati što je moguće više, koliko bude procjena da radi od prirode mog posla će neko drugi i dalje raditi i baviti se ovim, uz moj doprinos koliko god bude mogao, naravno. Izborima unutar gradskog Kotara Gruž za novog je predsjednika glasovanjem odabran Giuliano Knego, koji je na koalicijskoj listi HDZ-a i Hrvatskih suverenista bio na 7. mjestu. Knega smo kontaktirali za više informacija o trenutačnom stanju Kotara, no za razgovor s nama danas ipak nije imao vremena. Ostajemo i dalje u Gružu, gdje je za vikend ponovno stigao Luna Park. Veliki i mali ne skrivaju oduševljenje. Dolazimo već veliki niz godina ovdje, tako svake godine. Ove godine, kao i svake godine, bit ćemo do 19.2. ćemo raditi, tako i nadam se da će biti lijepo vrijeme, da će publika doći kao i svake godine, da će biti zadovoljni našom uslugom i da će sve proći u najboljim redu. Pa kuća straha je novost, to nije bilo prošle godine. To je baš ovako za djecu, malo mogu i roditelji svi zajedno unutra, tako zabavno, tako djeca, ali glavna asocijacija Luna Park je kuća straha i to je sad ovdje. Do 6 godina idu sa roditeljima, idu besplatno, ovi stariji plaćaju ulaznicu, a oni mali mogu ići, ali idu sa roditeljima u pratnju, tako da idu besplatno. Ako se slučajno uplaše, da ih ne bude strah da budu sa roditeljima, to je jako bitno, inače drugo je sve okej. Okay, Sretna sam što je došao Luna Park u naš grad i uopće nije bilo strašno. Još sam i otkrila što je unutra. Svi prijatelji su mi se prepali. Meni jako znači što je došao Luna Park jer idem s prijateljima i zabavno mi je. Najdraži su mi autići i onako prošle godine sam išao 5-6 puta. Tako da, da, vjerovatno i ove godine isto tako. Ja sam jako sretna što nam je Luna Park došao, zato jer sada kada nemam što radi dođem ovdje s prijateljima i najdraže mi je ono Skyflyer žuto veliko. Evo danas mi je prvi dan, možda i sutra pođem sa ostalim prijateljima. Sretna sam, jako sam sretna što je došao Luna Park u nas. Želim ići na one autiće, a ne želim ići na ovo. Zašto? Zato što ovo je za bebe, a ono je predobro.
odlično. Vrijeme je za sport. Poštovani gledatelji, dobra večer. Juniori Juga u vikendu za nama potvrdili su drugu godinu zaredom kako igraju najbolji vaterpolo u Hrvatskoj. U završnici koja je odigrana u Gružu, momčad trenera Hrvoja Koljanina u finalu je nadigrala Riječko Primorje 18-11. Osim vaterpolista, uspjeh su ostvarile i vaterpolisice Juga koje su viceprvakinje Hrvatske. Nekako očekivanja su i bili da bi moglo biti ovako izjednačeno, da bi mogao svaki gol presuditi, eto, ispostavilo se da je točno. Naš mali kiks na otvaranju turnira, uvjetovani više faktora, dan prije nismo mogli ni trening napraviti, juniori su krenuli u svoje natjecanje u Gružu, ujutro smo opet krenuli nekako na knap iz kombija u bazen, malo nervoza i eto, dogodi se taj kiks koji je na kraju sve iskomplicirao. Eto. Zadnji dan smo ušli u turnir, mogli smo biti prvi, mogli smo biti četvrti. Znači sve opcije su igrale, ono, mi smo se dogovorili, igramo svoje do kraja, pa što bude, bude. Eto, na kraju je ispalo da je Mladost izgubila od Jadrana i mi smo dobili Pošk koji je na kraju prvak, ali eto, gol je razlika. Osim ekipnog, zaista sjajnog uspjeha, imate se još s nečim pohvaliti. Pa da, evo, Lana Korać je po ne znam jakoji put najbolji golman turnira, zasluženo, nije bilo stvarno nikakve dvojbe, to svi rekli, ono, broj jedan. Pred košarkašima Dubrovnika je novi ispit u prvoj ligi. U utorak će od 18 sati igrat derbi prve lige protiv drugoplasiranog Osijeka. Pa Dubrovnik je vrlo spreman, trenira se ozbiljno. Rezultati zadnjih utakmica, zadnjih 14-15 utakmica pokazuju da jesmo. I svakako protiv Osijeka idemo na pobjedu i mislim da je ekipa jako, jako spremna, motivirana i da jedva čekamo sutra tu utakmicu u 18 sati. Svi treniraju, nemamo ozlijeđenih. Bilo nekih laganih bolesti i gripa koje su prošle, tako da evo, puno sastavu, idemo na Osijek sutra, pozivamo sve navijače, gledatelje TV-a da dođu da nas podrže, jer ovo je stvarno borba derbi, prvi i drugi i velika vjerojatnost da će se ovdje rješavati domaćinstvo, ko će biti eventualno treći u play-offu za prolazak u Premier ligu i baš nam je ta utakmica bitna. Iz razgovora s trenerima prve ekipe, mi smo stvarno spremni i očekivamo čvrstu, tešku, mušku utakmicu. Neće biti lako, zato nam treba podrška navijača. Igramo doma, doma smo jaki, doma smo dobri i evo, vidit ćemo, nek pobjedi bolji, a nadam se ćemo to biti mi. Šejla Škalić i Burna Butir iz judo kluba Dubrovnik 1966 te Ivana Gavranović iz judo kluba Mokošica osvojili su naslove prvaka Hrvatske u kadetskoj konkurenciji prvenstvu Hrvatske koje je održano u Zagrebu. Lijep pozdrav svim gledateljima. Evo, za vikend smo nastupili na kadetskom prvenstvu Hrvatske gdje smo ostvarili stvarno vrhunske rezultate i nastavili uspješan niz. Tako, nakon dvije seniorske medalje, ovaj vikend imamo dva zlata sa kadetskog prvenstva Hrvatske. Borna Butjer je svoj prvi naslov u kategoriji do 81 kg, a Šejla Škalić do 57 kg. Oba dvoje su odradili vrhunski turnir, Borna imao 4 pobjede, Šejla imala 5 pobjeda i ovo je stvarno vrhunski rezultat za početak sezone. Nastupili smo još sa tri mlađa kadeta i jednim kadetom. Dominik Čižak je došao do 7. mjesta, što je jako dobar rezultat za nastavak njegove, žao mi što nije bio na kraju medalja, ali jako dobar rezultat za nastavak njegove sezone. A tri mlađa kadeta su išli prvenstveno skupljati iskustvo kako bi oni mogli nositi ekipu za 2-3 godine kad njihovo vrijeme dođe. Roko Krmek je ostvario jednu pobjedu i dva poraza, a Faris Češć i Nora Berković su upisali po porazu. Mi se okrećemo dalje Napulju, tamo imamo Europski kup gdje će nastupiti Šejla Škalić i Borna Butjer. Ostali se pripremaju za Zagreb Open koji će se održati sredinom drugog mjeseca. Džudašica Župe Dubrovačke Iva Oberan ostvarila je brončanu medalju na Grand Prix natjecanju koje je održano u Portugalu. Evo njezinih dojmova nakon velikog uspjeha.
iznimno jaka konkurencija s 550 natjecatelja, tako da stvarno mogu biti presretna i preponosna zbog ovog rezultata. Mislim da sam iz borbe u borbu stvarno bila sve bolja i bolja, kvalitetnije i bolje radila. 5 borbi, prvo pobjeda nad predstavnicom Centralne Afričke Republike, zatim Kazahstana. Nažalost, u četvrtfinalu poraz za domaće predstavnice Timo, koja kasnije uzima zlato. I onda u repasažu pobjeda nad Rumunjkom i za broncu pobjeda nad Venecuelankom. Evo, najviše me raduje zapravo te dvije zadnje pobjede, budući sam u zadnjim borbama izgubila i od Rumunjke i od Venecuelanke, tako da sam zbog toga stvarno jako sretna. Odličan početak godine, evo, nadam se da će se godina i nastaviti u takvom smjeru. Već sam sad na putu za pripreme u Herštalu, Belgiji, a sljedeći tjedan me očekuju nove pripreme u Parizu. I hvala još jednom svima na čestitkama. Pozdrav! S ovim uspjehom Ive Oberan zaključujemo današnje sportske minute. Do sutra, poštovani gledatelji, lijep pozdrav! I sutra ćemo uživati u obilju sunca. Slijedi detaljna vremenska prognoza. U većini krajeva pretežno sunčano, pogotovo na Jadranu i Gorju. U dijelu središnje Hrvatske, te osobito u Slavoniji, bit će promjenjivo oblačno, a na istoku se očekuje mjestimice slaba kiša ili susnježica. Vjetar većinom slab, u Slavoniji i Baranji umjeren, sredinom dana prolazno i jači sjeverozapadnjak. Na Jadranu umjerena, u Dalmaciji jaka bura i sjeverni vjetar, a ponajprije na sjevernom dijelu i sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura većinom od -5 do 0, u Gorju niža, na Jadranu od 0 do 5 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura između 5 i 10, a na Jadranu 10 i 14 celzijevih stupnjeva. Jutarnji minusi još su mogući na sjevernom Jadranu, a u Dalmaciji će ih spriječiti jačanje bure i tramotane. Slabljenjem i okretanjem vjetra na jugozapadni i zapadni stizat će malo topli zrak s mora, temperature oko 10 celzijevih stupnjeva. U gradu slične vremenske prilike, dan sunčana, noć oblačna, puhaće slabno umjeren sjeverni vjetar, koji će prema kraju dana i noći jačati, temperatura zraka od 2 do 11 celzijevih stupnjeva. Srijeda uglavnom sunčana uz povremenu mjestimičnu naoblaku, četvrtak promjenjiv, a uz oblačna i sunčana razdoblja u jutarnjim satima moguća je i kiša. Petak sunčan, temperature zraka od najnižih 0 do najviših 10 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike bit će povoljne na području cijele Hrvatske. Lagane šetnje tijekom sunčanih razdoblja, osobito u najtopljem dijelu dana, mnogima će pozitivno utjecati na raspoloženje i opće zdravstveno stanje. Pratili ste Dnevnik na znakovnom jeziku. Hvala vam na pažnji i lijepi pozdrav!